smjeru da bi obitelji Banožić mogli biti u sukobu interesa, problem je i ta kvadratura Banožića, jedno da je obitelj Banožića, problem je i namještanje stana. I za sam što je povjerenstvo rekao da poprilično ostaće dokumentacija koju su prikupili od one koju je slavno. Kako vi gledate na ovaj cijeli slučaj i je li mogao ministar Banožić možda mi kažete? Čudi me da je u pitanju samo stan. Znajući kako HDZ funkcionira, očekivali bi cijelu zgradu. Možemo samo ironično dometnuti da, poznavajući vijek HDZ-ovih ministara u Plenkovićevoj vladi, kada će mu biti tako kratko, neka mu onda barem bude slatko. Jedino što, naime, može utješiti građane u ovoj situaciji je da neće dugo uživati nekretnine koje je neopravdano dobio na korištenje. Kako stane vidimo sad ovu cijelu priču Finska, Švedska, to post ide dalje, ovaj nastavak. Dakle, Švedske su došle nekakve poruke da bi veto mogao biti opet. Da bi se i oni mogli prema Hrvatskoj tako postaviti kao što se predsjednik Milanović postavlja prema njima. Bojite li se vi tako kreći, mislite da bi se mogli realizirati? Legitimno je pravo i obaveza svih nacionalnih političara da se bore za interese svoje zemlje. Tako da to nije neuobičajeno. Jednako kao što su i ranije Cipar, Grčka, Velika Britanija, pa čak i Charles Michel u Belgiji borili se za interese svoje zemlje, sada ćemo možda na ovaj način vidjeti kako doista izgledaju malo javnije pregovori oko puštanja u različite institucije kada pojedina zemlja ima svoje interese za koje se također uz te pregovore želi izboriti. Ono za što se nadam da će za nas dobro završiti ili imati neki potencijalno pozitivan ishod je činjenica da se ipak pitanje položaja Hrvata u BiH internacionaliziralo, pa se možemo nadati da će se dugoročno i nešto riješiti na tom tragu. Je li vam ok metoda koju je predsjednik Milanović upravo da je položaj Hrvata bacio? Da je naša vanjska politika ranije funkcionirala kako treba, s brojnim suptilnijim načinima veta i ulaganja prigovora, mi nikad ne bismo ni trebali doći u situaciju kada je doista tako da Hrvatima u BiH gori pod petama, pa da se na jedino na takav način može uopće postaviti pitanje hoćemo li omogućiti promjenu izbornog zakona. Dakle, naša vanjska politika i naša diplomacija je mnogo ranije trebala odraditi puno kvalitetniji posao. A nije neuobičajeno da se bilo kakvim oblicima veta unutar Europske unije pokušava prvenstveno izboriti u ključnim trenucima za interese svoje zemlje. Dobro, što ako Hrvatska dobije veto zbog ovakvog ponašanja predsjednika Milanovića? Što ako Hrvatska bude kažnjena zbog Hrvata u BiH? Vidjet ćemo što će se dogoditi, Hrvatska može također i dobiti. I ako mi nismo ravnopravna članica Europske unije, ako se nalazimo unutar unije gdje se samo nas može kažnjavati vetom, a mi ne možemo jednako uzvratiti, onda je pitanje doista kakav je naš položaj unutar Europske unije, a ne vjerujem da je to nešto što se može dozvoliti, niti u krajnjoj liniji Europska unija funkcionira na takav način.